Već pet godina u župi Svetog Josipa u Varaždinu svakog se četvrtka u 19. sati okuplja molitvena zajednica Svetog Josipa. Sve je započelo iz velikih potreba i molitvenih nakana, a preraslo je u lijepo i čvrsto zajedništvo braće i sestara u vjeri. Pa evo, počesti naše zajednice počeli su za jedan advenat 2016. godine, kad smo moje dvije prijateljice, Ružica i Ivana, kad smo odlučili da ćemo svako veće hodati po Banfici izmoliti krun, u krunicu. Oko nas su se događale svakakve stvari, loše, nazove raspadali su se brakovi, krize su se svakakve događale i nama osobno i tu smo jednostavno odlučile da ćemo na taj način se obratiti Svetom Josipu, da ćemo moliti krunicu, pa eto to nek bude na spas brakova, na spas obitelji i da se gospodin proslavlja u našoj župi, po nama i u životima onih koje, za koje molimo. Prijašnji župnik, veličasni Ivan Žmegač, Prihvatio je ideju i ponudio slobodan termin u dvorani i od došašća 2016. godine nije prošao ni jedan četvrtak da barem netko nije molio na nakane zajednice. Uvijek smo mi se dogovorili tri u startu da će uvijek netko od nas biti. Da li došla jedna osoba? Bilo je pitanje što sad nema nikoga. Izmolit ćemo krunicu na nakane e, svih članova zajednice. Svi smo ne, bogotražitelji, i svi tražimo način kako doći bliže Bogu. Pa ljudi, ljudi, prva ja, smo skloni reći, pa to je samo obična krunica. Našli smo jednu snimku gdje jedna gospođa svjedoči, nije krunica, to je atomska bomba. Samo u pravim rukama. Molitva započinje zazivom duha svetoga, nakon čega se izmoli krunica svetog Josipa, te molitva svetom Josipu na neku od nakana. A plodovi molitve veliki su po najprije zajedništvo. One koje mi sad vidimo je da to zajedništvo koje se rodilo među nama u startu, da se to zajedništvo širi, da je lakše nositi bremena ovih, ovih teških vremena, da smo zajedno jači i kad zajedno vapimo gospodinu da je onda puno lakše i ljepše živjeti, znači nije teško. A, ova molitvena zajednica je meni, a i svim mojim braći i sestrama u Kristu naša proširena obitelj. U uh, ovih pet godina uh, mi se u biti nismo poznavali. Mi smo se uh, kroz ljubav, kroz zajedništvo, kroz molitvu uh, zbližili onako kako to treba biti. Ja uvijek velim naš dragi Isus je imao jednog Šimuna Cirenca, a mi ovdje imamo minimalno deset. Nas je na grupi 43. Od 43 čovjeka uvijek neko uskoči i čovjek zna da je Isus s njim. A mi, kad je neka baš jako teška situacija, onda kažemo vojsko svetog Josipa, idemo svi skupa. I čovjek dobi neku snagu, čovjek dobi mir za ovaj svijet, dobi način u biti kako živjeti i biti Božji, biti u svijetu, a ne biti od svijeta. O uslišanim molitvenim nakanama članovi molitvene zajednice skromno su nam posvjedočili jako je teško moliti u trenutku kad mi nismo sigurni da li je to nešto u skladu sa božjom voljom a onda se uvijek ufamo u toj svojoj malenosti i kad nešto molimo prikažemo dragi bože ako je to tvoja presveta volja neka to tako bude a ako nije molim te pomozi nam da nosimo i da u toj situaciji budemo jači budi s nama Uh, moje sestre su znači molile za mene u trenutku dok sam bila jako, jako bolesna uh, i to mi je strašno puno značilo njihova molitva i molitva mnoštva ljudi oko mene i mogu reći da su me iznijele u toj molitvi. Bog se čudesno proslavio u mom životu. Imali smo puno brakova koji su bili u krizi i u tom našem zajedništvu uh, nekako smo došli do zajednice bračnih susreta gdje smo jedan po jedan par, točno u skrovitosti Svetog Josipa. Evo, to možemo baš zagovoru Svetog Josipa, Josipa pripisati. Eh, brakovi koji su se dizali iz potpunog pepela. Imamo dosta rođene djece, po kojoj medicinski nije bilo moguće, pa mi smo molili, pa eto, dalje po našoj uslišanoj molitvi ili svih ljudi koji su, koji su molili, nebitno. Podovi su tu. Imali smo nedugo Evo, to je najfriškije. Mola nas jedna baka za svoju sna snahu koja je bila trudna, u visokoj trudnoći i žena je dobila koronu. I bila je dosta onako loše. Svi smo se molili, hvala Bogu. Sveti Josip se proslavio, ono, Bogu hvala. Mali smo, slabi smo, krki smo. Lijepo je kad tak dobimo svjedočanstvo da je Bog živ, da je Bog s nama, da je Bog tu i da nismo sami. Za kraj ostaje poruka molitvene zajednice Svetog Josipa. Sveti Josip velik je i moćni zagovornik u našim potrebama. Osjećamo silinu, osjećamo snagu, osjećamo ogromnu zaštitu od Svetog Josipa. Pravi muškarac, ne priča puno, a radi mnogo. Čini i svugdje ga ima.